Joga je jedna drevna znanost o životu, o zdravom načinu života. Joga znači jedinstvo. Jedinstvo i obuhvaća cijelo polje života i zapravo ujedinjuje sva različita područja života. Ujedinjuje duh i tijelo, ujedinjuje naš vanjski život, dakle naš odnos prema okolini sa nama samima, integrira sve fiziološke funkcije unutar našeg organizma. Dakle, gdje god postoje razlike, joga stvara jedinstvo, harmoniju, sklad među razlikama. Ovaj sustav Aštanga joge, možemo reći najstariji poznati taj sustav, dakle, izvorno je bio nazvan Yoga Korunta od Rišija Vamane prije 4000 godina i on ima savršeno dizajniran slijed joga položaja. Jer jako je važno u toku vježbanja da naredni položaj poništava opterećenje prethodnog položaja na neki dio tijela. Jako je dinamičan i razbudi tijelo, dakle poveća razinu energije u našem tijelu. I ne samo to, pomaže održavanju zdravlja kralježnice, uravnotežuje funkcije metabolizma, imuno i živčanog sustava. A da bi vježbanje bilo efikasno, pravilo broj 1 je duboko nazalno disanje. Što mi baš i nije bilo najjednostavnije punih sat vremena. Takvim načinom disanja u sat vremena vježbanja mi udahnemo više kisika nego u preostalih 23 sata u toku dana. Možete misliti koliko je to dobrobit za krv, dakle za osvježavanje cjelokupnog organizma. Tako da vježbanje joge je kao tuširanje, ne samo izvana, nego potpuno isperemo sav naš organizam od toksina, od svega, obnovimo krv sa velikom količinom kisika, dakle i stvaramo zdravo tijelo, a u zdravom tijelu je zdrav duh. No uz duboko disanje i aktivno vježbanje, već nakon nekoliko minuta bila sam potpuno znojna. U tih sat vremena isto se toliko oznojite koliko ne uspijete u svih ostalih 23 sata tijekom dana. Fizički nije bilo prenaporno, ali neki položaj su ipak zahtjevniji. I mene zanima kako bi se sa svim ovim mogla nositi moja susjeda od 55 godina. Jogu može svatko vježbati, bez obzira na starost ili na tjelesno stanje osobe, na zdravstveno stanje osobe, jer joga je jako prilagodljiva. Dakle, svi ovi položaj, joga položaj, oni se prilagode trenutnom stanju pojedinca. Dakle, jako je važno da svaki joga položaj bude stabilan i ugodan. Mene zanima ukoliko imate viška kilograma, odnosno punije osobe, da li mogu raditi, vježbati aštanga jogu? Mogu, da pače. Sa vježbanjem aštanga joge brzo će se vratiti u normalnu liniju, jer u toku vježbanja dinamičnog sustava joge se stvara jedna unutarnja toplina u našem tijelu koja potiče dosta pojačano znojenje, tako da se velika količina toksina uklanja iz organizma, a istovremeno sa gibanjem u svim smjerovima, pokretanjem svih zglobova, tako dolazi do stvaranja jedne savršene ljudske figure, onako kako je od prirode dizajniran čovjek. Tako da svaki položaj se u startu prilagodi pojedincu. Dakle, osoba ne mora izvesti položaj u nekom idealnom obliku, nego koliko je moguće, ali iz dana u dan će primjećivati da joj se mogućnosti povećavaju. A koliko se aštanga joga može doći do mišićne mase? Pa sam sustav dosta jača istovremeno cijelu muskulaturu. Tako da je to idealan sustav za oblikovanje tijela, za jačanje muskulature, a istovremeno da mišići ne budu zgrčeni, nego da znači, imaju prirodno... Jačanje tijela bez nasilja. Tako je, da.